Artrogripoza multipla congenita. Znam. Od samog imena se dlake dižu na koži. Što je to, kako se manifestira i kako se izliječiti? U tom grmu leži zec. Brzo shvatite da se ne može izliječiti, već da se s njome živi i svakodnevno bori. Evo kako. Artrogripoza je rijetki poremećaj koji se manifestira prisutnošću kontrakcija u zglobovima te ograničenjem pokretljivosti. Ovaj poremećaj može utjecati na nekoliko zglobova, uključujući ruke, noge i kralježnicu. Artrogripoza je kongenitalni poremećaj, što znači da se javlja pri samom rođenju. Ta stanja podrazumijevaju prisutnost abnormalnosti mišića, zglobova i mekih tkiva, što dovodi do ograničenog pokreta i deformacija. Iako točan uzrok artrogripoze nije uvijek jasno definiran, stanje se može povezati s različitim čimbenicima kao što su genetske mutacije, problemi tijekom trudnoće i poremećaj u razvoju fetusa koji utječu na formiranje mišića i zglobova. Često su zahvaćeni i drugi organski sustavi kao što su pluća, na primjer. Ne postoji lijek za artrogripozu, ali postoje različite terapijske opcije koje mogu pomoći u poboljšanju mobilnosti i kvalitete života. Fizioterapija. Rad s fizioterapeutima kako bi se razvila snaga mišića i poboljšala pokretljivost. Okupacijska terapija pomaže djeci da razviju vještine potrebne za svakodnevni život. Kirurške intervencije. U nekim slučajevima operacije mogu biti potrebne za ispravljanje deformacije zglobova ili poboljšanje funkcije. Kod Petra je to slučaj. Prvi su na redu bokovi i desno koljeno kako bi mogao pravilno sjediti. Artrogripoza je složen poremećaj koji zahtijeva sveobuhvatan pristup u liječenju i rehabilitaciji. Bitno je raditi sa timom stručnjaka kako bi se osigurala najbolja moguća skrb i podrška za dijete i obitelj. Fizikalne terapije su Petrova svakodnevica. Okrenemo s najintenzivnijom, Vojta terapija. Vojta terapija je oblik fizikalne terapije koja se temelji na refleksnom kretanju, odnosno koordiniranim pritiskom određene točke tijela, aktiviraju se urođeni obrasci pokreta. Da, tak kak zvuči, tak i izgleda, čiribu čiriba. Ta metoda razvijena je od strane češkog neurologa i fizioterapeuta doktora Vaklava Vojte i njegovog tima. Terapija se sastoji od različitih pozicija tijela koje se koriste za izazivanje pokreta. Određeni položaj kroz koje se pacijent vodi omogućuju aktiviranje refleksa i potiču prirodne obrasce pokreta. Terapija može uključivati drenažu, aktiviranje različitih mišićnih skupina i poticanje samostalnog pokreta. Svaka terapija se prilagođava pojedincu prema njegovim individualnim potrebama. A terapijski plan razvijaju educirani terapeuti koji imaju licencu za primjenu Vojta metode. To treba posebno paziti jer vidjeli smo i čuli svašta. Od toga da nekvalificirani terapeuti rade Vojta tehniku do toga da i educiraju druge. A nije bezazlena stvar. Kriva aktivacija može biti kontraproduktivna pa i štetna za pacijenta. Mi smo tu jako sretni jer pronašli smo vrhunskog terapeuta nekih 20 km od nas tu u Čakovcu. Posjećujemo ga jedanput ili dva put tjedno, ali i sami doma prakticiramo Vojtu, one jednostavnije stvari po naputku našeg terapeuta. Ako radite sami Vojtu, bitno je da vam vaš terapeut pokaže što ne radite. I naravno, opet je tu bitno ne gubiti živce jer je izuzetno stresno. Djeca znaju negodovati i plakati, opirati se i teško je ostati smiren. Nekad je za aktivaciju potrebno malo duže vremena ili pak zarotirati glavu još samu mrvicu u stranu, ali kao i sve drugo, i u tome postajemo bolji. Vojta terapija je Petru pomogla jako puno. Ja mislim da bi Petar još danas ležao u krevetu kao štruca kruha kad smo ga dobili doma i tu i tamo je malo pomaknuo glavicu. Prvi put kad sam na Vojti vidio da mu je nogica malo trznula, znao sam da je to naš prozor. Toga se moramo držati i Petra ćemo pokrenuti. Petar danas ima svoj kutak sa igračkama na podu gdje se samostalno veselo igra i premješta te igračke. Sljedeći korak nam je sjedenje, a konačni cilj je naravno hodanje, ali prvo moramo sjediti. Moramo ići korak po korak. Petar isto tako hoda i na terapiju mrvicu dalje od Čakovca gdje nam opet
odlična i vrlo draga terapeutkinja, primjenjuje EMET tehniku. EMET tehnika se koristi u rehabilitaciji za poticanje motorike i poboljšanje funkcionalnih sposobnosti. Ovom tehnikom naglasak je također na poticanju aktivacije mišića i poboljšanju pokretljivosti kroz različite vježbe i aktivnosti. Za tu smo tehniku saznali nešto kasnije kroz razgovore i istraživanja na Fejsu. Na papiru mi nije izgledalo nešto pretjerano, ali naučio sam na ovom našem putovanju da ne postoji to što nećemo provjeriti i isprobati. I kao Vojta, EMET me oduševio. Nije toliko hardcore koliko Vojta, pa Petar ne plaće, što je lijepo zagledati. Ali ono što me najviše oduševilo je Petrova pokretljivost i rastezljivost nakon terapije. Petar još uvijek ima ekvinovarus stopala, što zbog kratkih tetiva, što zbog položaja kostiju. Međutim, nakon EMET terapije ja Petru mogu stopala zaokrenuti bitno dalje, a ruke mu u ramenima mogu podići puno više nego prije. I aktivniji je dolje na podlozi i ljepše se igra. Tako da je to bio definitivno dobar odabir. Osim EMET tehnike, Petar hoda i u Čakovečku bolnicu na bobat terapije. Bobat koncept je holistički pristup rehabilitaciji koji se koristi prvenstveno za djecu i odrasle s neurološkim poremećajima. Bobat tehnika se temelji na individualnim potrebama pacijenata. Terapeuti razvijaju personalizirane planove rehabilitacije koji uzimaju u obzir jedinstvene sposobnosti i izazove svake osobe. Umjesto da se problemi ili stanja razdvajaju u samo fizičke ili emocionalne aspekte, upravo holistički pristup gleda na interakciju između tijela, uma i okoline. Tako da, što se tiče fizikalnog dijela, smatram da je Petar prilično dobro pokriven. Artrogripoza je izuzetno komplicirana. Osim svakodnevnih vježbi, potrebno je i planiranje unaprijed. Ne postoji šablona po kojoj se svi mogu navoditi. Ali postoji generalna teza koja reducira korištenje pomagala, odnosno da je potrebno koristiti samo nužna i neizbježna pomagala kako se tijelo ne bi naviklo i, nazovimo to tako, uljenilo. Moraju se svaki dan boriti i raditi da bi nastavili se razvijati i da im se time poboljša kvaliteta života. Baš zato oni jesu borci. Pomagala koja se najčešće javljaju sa artrogripozom su ortoze. One su medicinski uređaji koji se koriste za podršku, ispravak ili prilagodbu funkcije dijelova tijela. One su dizajnirane kako bi pomogle u stabilizaciji zapešća, koljena, kralježnice, stopala ili drugih zglobova, te se koriste u različitim terapijskim i rehabilitacijskim kontekstima. Postoje 4 vrste ortoza. Funkcionalne ortoze namijenjene su podršci i stabilizaciji zglobova tijekom aktivnosti. Preventivne ortoze koriste se za sprječavanje ozljeda, osobito u sportu, i mogu uključivati narukvice za zapešća ili potporne cipele. Korektivne ortoze namijenjene su ispravljanju deformacija ili abnormalnosti, kao što su zakrivljenost kralježnice ili ispravljanje hodanja, i rehabilitacijske ortoze koje se koriste nakon operacija, ozljeda ili bolesti kako bi se omogućila bolja funkcionalnost i oporavak. Mi očekujemo više operacija i znamo da ćemo nakon tih operacija početi nositi ortoze. One se izrađuju individualno i, kako smo do sad imali prilike vidjeti, potrebno ih je stalno prilagođavati i popravljati, što zvuči izazovno. Isto tako smo imali priliku vidjeti da neki pacijenti nose i noćne ortoze koje ostaju namontirane tijekom spavanja. One znaju remetiti san, pa se nadamo da ćemo toga imati čim manje. Iz prve ruke ne mogu puno govoriti o ortozama, upravo zato jer s time nismo ni počeli. Ono što sam do sad govorio je općenito znanje u tom području, tako da ću u budućnosti sigurno raditi video samo o ortozama. Tako da vratimo se mi na artrogripozu. Zabilježeno je i da postoje radovi o toj dijagnozi da ljudi s artrogripozom ne bi trebali očekivati reducirani životni vijek. Zahvaćena im je mobilnost i ništa drugo. Sve ostale funkcije u tijelu budu tipične. I na tome bi naši problemi stali. Međutim, Petrov popis dijagnoza je dugačak.
Artrogripozu smo stavili na vrh popisa dijagnoza jer je prvo što se primjećuje kod Petra. Je li ona najvažnija? Ja ne bih rekao. Meni osobno je puno interesantnija polimikrogirija, ali za nju ne pronalazim toliko informacija koliko za artrogripozu. Radim video i o tome. Naravno da je jako bitno da uspijemo doći do toga da se Petar samostalno kreće i da ima barem nekakvu osnovnu kvalitetu života. Ali isto tako smatram da sve kreće od mozga i da Petar mora imati potrebu ili želju odraditi određeni pokret. Polimikrogirija je misterij, ali ono što do sada znam je da je to dijagnoza vezana s vanjskim slojem mozga gdje su prisutne abnormalnosti u razvoju cerebralne kore. Izuzetno je složena i kod svakog se drugačije manifestira. Problemi mogu biti skoro nikakvi ili jako izraženi. Petar ima probleme s gutanjem, koliko je to fizički, a koliko je to neurološki problem, nemam pojma. Možda je jedno i drugo. Zato mi je jako drago da na svim tim fizikalnim terapijama uvijek bude i onog kognitivnog dijela. Jer za polimikrogiriju isto nema lijeka, kao ni za artrogripozu. Postoje samo terapije koje mogu poboljšati, opet pojam koji često ponavljam, kvalitetu života. Teško je objasniti da Petar ne može ozdraviti, pogotovo kad ljudi u dobroj namjeri govore da žele Petru da čim prije ozdravi. Može biti samo bolje i napredovati. S dijagnozama se živi, njih se ne može riješiti kao na primjer prehlade. Zato i radim sve ovo, mislim da treba podići svijest o svemu tome da ljudi koji se nisu susretali s osobama s posebnim potrebama znaju barem te osnove. Ne moraju biti svi doktori i znati sve. Ja sam prvi primjer. Veliki licemjer. Ljudi s posebnim potrebama mi na kraju pameti nisu bili u mojoj svakodnevici i najveći strah u životu mi je bilo da moje dijete bude baš tako. A sad vidim koliko sam bio u krivu i da je to jedna jako velika prednost. Možda sad kad se moram time baviti, uspijem napraviti nešto za naše dijete, a i za ostale ljude s posebnim potrebama. U najmanju ruku podići svijest. A ako bude sreće, možda i nešto konkretno. Puno vam hvala na gledanju, nadam se da vam je video bio dobar i da ste nešto naučili. Svijet nije napravljen za ljude s invaliditetom, ali svakim danom postaje sve bolje. I tako što je sve više ljudi toga svjesno, tako se taj proces može još više ubrzati. Zato podijelite slobodno video kad vam na fejsu dođe nekakva obavijest za udruge, zaklade, humanitarne akcije, donirajte koji euro, stvarno pomaže. I doktori, i zdravstveni sustav, i medicinske strukture, svi oni još uvijek uče usput, kao i vi i ja. Samo zajedno možemo napredovati. Ne treba očekivati da doktori sve znaju i da sustav funkcionira sam po sebi. Oni trebaju naš utisak i naš doprinos, isto kao što i mi trebamo njih. Zato dijelite, pišite, doprinesite svoj dio, jer svaka cigla u kući igra ključnu ulogu. Isto tako sklepao sam nekakvu web stranicu kako sam najbolje mogao, još je u fazi dopune i imam ideje za sljedeće blogove, pa provjerite i komentirajte mi ispod ako imate kakve bitne informacije ili smjernice za roditelje koje mogu staviti gore. Još jedanput hvala što ste pogledali do kraja, puno nam to znači. Ako lajknete ili se pretplatite, subscribe-ate, to nam isto puno znači. Ako vam video nije bio dobar, onda nam dajte jednu packu dolje u komentaru i nekakvu kritiku, sve može. Vidimo se drugi put.